Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. U ovim vremenima neizvjesnosti jako je važno održati političku stabilnost Bosne i Hercegovine. Imaju li globalna događanja potencijal ozbiljne destabilizacije naše domovine? Večeras u Fokusu analiziramo s gospodinom Ilijom Cvitanovićem, predsjednikom HDZ-a 1990. Gospodine Cvitanoviću, dobrodošli. Dobro večer i srdačno pozdrav vama i vašim gledateljima. A u Fokusu će večeras sudjelovati i povjesničar Domagoj Knežević. Gospodin Knežević se javlja iz Zagreba. Gospodine Kneževiću, dobrodošli u Fokus. Lijep pozdrav tebi, Jurica, i tvojem gostu i svim tvojim gledateljima. Krenimo ovako, gospodine Cvitanoviću. Evo, danas ste imali sastanak sa gospodinom Murphyjem, američkim veleposlanikom. Je li bilo riječi o stvarima, evo, koje sam ja naveo u uvodu ove emisije? Da, bilo je riječi o svim bitnim stvarima koji se reflektiraju značajno na Bosnu i Hercegovinu i ova globalna međunarodna događanja, njihove implikacije na Bosnu i Hercegovinu. Bilo je govora o funkcioniranju vlasti na svim razinama u Bosni i Hercegovini, prvenstveno o razini Federacije Bosne i Hercegovine. Bilo je govora o što je za nas vrlo bitno, značajnom američkom interesu za događanja u Bosni i Hercegovini, jer mi i kao narod i Republika Hrvatska vrlo jasno imamo i partnere i prijatelje u Americi, što je za nas strateški bitno, i to je se i danas u razgovoru moglo vrlo jasno osjetiti, ali je suština razgovora se odnosila na stabilnost Bosne i Hercegovine u kontekstu svih događanja koja se, a to javnost vrlo jasno vidi kako s kojeg područja se događaju, tako se impliciraju na pojedina područja u Bosni i Hercegovini. To sve nekako čini ovu državu prilično nestabilnom, čini ova vremena vrlo izazovnim, i stoga je vrlo bitna zainteresiranost Sjedinjenih Američkih Država kao najbitnijeg partnera Bosne i Hercegovine za Bosnu i Hercegovinu i držanje fokusa i zainteresiranosti za ovu našu domovinu. Idemo do Zagreba. Gospodine Kneževiću, evo, pitanje iz uvoda. Vidimo stvarno destabilizaciju širom svijeta u političkom smislu, čak i sigurnosnom. Evo, neka vaša ocjena, može li sve to i na koji način zapravo utječe na Bosnu i Hercegovinu? Naravno da utječe na Bosnu i Hercegovinu, a sve što utječe na Bosnu i Hercegovinu utječe uvelike na Republiku Hrvatsku. Dakle, svi ovi događaji i lomovi međunarodnog poretka od ruske agresije na Ukrajinu pa sve do ovih nedavnog napada Hamasa na Izrael izravno utječu, s obzirom na strukturu stanovništva i vjersku strukturu Bosne i Hercegovine, na samu Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina ima po meni jednu veliku šansu da krene sada naprijed nakon prošlogodišnjih izbora, nakon vrlo brzog formiranja vlasti na svim nivoima. Trebalo bi doista iskoristiti ovaj zamah kako bi Bosna i Hercegovina krenula krupnim koracima prema Europskoj uniji. Naravno, sve to uključuje i rješavanje onog ključnog pitanja za Bosnu i Hercegovinu, a to je hrvatskog pitanja, dakle rješavanja pitanja legitimnog političkog predstavljanja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naravno, bez rješavanja tog hrvatskog pitanja neće biti funkcionalne i stabilne Bosne i Hercegovine, i bez toga neće biti nikakvog pomaka u ovom euroatlantskom putu. Dakle, do kraja godine, vi znate za inicijativu i pismo ministra vanjskih i europskih poslova gospodina Grlića Radmana, koji sa svojih šest kolega pisao gospodinu Borelu, koji me zatražio da se započne s pregovorima do kraja godine. Vi znate da je bio nedavno i premijer Andrej Plenković u Bosni i Hercegovini, gdje je posjetio Kiselja, Kojnicu i Sarajevo, kako bi također izrazio svoju potporu tim nastojanjima da se krene naprijed. Za nas nema bitnije stvari od funkcionalne i stabilne Bosne i Hercegovine i zadovoljnih Hrvata u Bosni i Hercegovini. Gospodine Kneževiću, evo, vidjeli smo i upravo u ovome tjednu događaje u New Yorku u Ujedinjenim narodima, gdje sam spomen legitimnosti i nelegitimnosti, legalnosti, odnosno nelegalnosti izbora hrvatskog člana predsjedništva izazvao poprilično, ja ću reći, oštre reakcije u bošnjačkoj javnosti u Bosni i Hercegovini. Dakle, postoji li itko danas na ozbiljnim svjetskim političkim adresama ko zapravo ne razumije problem fenomena Komšić, odnosno izbora hrvatskog člana predsjedništva u Bosni i Hercegovini? Ja mislim da
smo imali to rješenje, rješenje je bilo na stolu, dakle prošlogodišnjim pregovorima koji su vođeni između najjače, između predstavnika Hrvatskog narodnog sabora i predstavnika najjače bošnjačke stranke, nacionalne stranke SDA, rješenje je bilo na stolu, SDA je to odbila, to rješenje je uključivalo i rješavanje implementacije slučaja Ljubić Ustavnog suda BiH, implementaciju slučaja Sedi Švinci Evropskog suda za ljudska prava, dakle, rješenje je bilo na stolu, samo ga treba implementirati i postati jedna dobra politička volja da se krene u rješavanje istoga. Gospodine Cvitanoviću, čini se kao da je, evo, krenuli smo u tom smjeru sa emisijom, čini se kao da je pitanje izbornog zakona nekako malo izgubilo se u svim ovim događajima. Da. Neki će reći opravdano, neki neopravdano, ali evo, možda bilo govora sa gospodinom Murphyem i o toj temi. Da, bilo je govora i o toj temi, ali je se u pravu ste izgubilo i potpuno neopravdano i neodgovorno je se izgubilo. Ali ću doći na to, ako mogu samo uvodno prokomentirati jučerašnji nastup takozvanog, samozvanog, nelegitimnog čovjeka koji je ukrao poziciju, onoga koji ruši Bosnu i Hercegovinu, Željka Komšića, pred Vijećem sigurnosti Ujedinjenih naroda na raspravi o Bosni i Hercegovini. Dakle, najveći rušitelj Bosne i Hercegovine si je uzeo za pravo identificirati poziciju Republike Hrvatske i poziciju Republike Srpske, Republike Srbije kao iste kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Dakle, jednostavno, potpuno neshvatljivo i ne bosansko-hercegovački. Čovjek koji se uvijek poziva na tu neku bosansko-hercegovačku priču, na nešto pro-bosansko, je najveći rušitelj svega što ujedinjuje Bosnu i Hercegovinu. A čestitam gospodinu Šimunoviću na vrlo jasnoj reakciji, na upozorenju da taj čovjek jednostavno laže i da priča laže, da to nema veze sa zdravim razumom i odnosima u Bosni i Hercegovini. I dobro ste postavili gospodinu Kneževiću pitanje, postoji li itko u međunarodnoj zajednici da to ne zna. Mislim da u ovom trenutku cijela međunarodna zajednica je svjesna ko su saveznici na borbi u zaustavljanju evropskog puta Bosne i Hercegovine. I ja ću ih imenom nabrojati. Ja mislim da naša javnost to sve treba čuti imenom i što jasnije, jer često smo mi to umotavali. To su gospodin Komšić, često gospodin Izetbegović i gospodin Dodik. To su ti politički akteri u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini koji direktno imenom ad hominem napadaju američkog ambasadora, visokog predstavnika i sve one koji zagovaraju evropski put Bosne i Hercegovine i ispunjavanje prioriteta iz 14 prioriteta Evropske komisije, među kojima je promjena izbornog zakona. Što se tiče same promjene izbornog zakona, ona je se izgubila negdje u ovim silnim pregovorima, silnoj priči oko evropskih zakona, oko evropskog puta Bosne i Hercegovine, koji jest bitan. Najbitniji politički korak je evropski put Bosne i Hercegovine za Bosnu i Hercegovinu. Ali najvažnija i najbitnija politička stvar za Hrvate u Bosni i Hercegovini, govorim politička, je izborni zakon i promjena izbornog zakona na temelju suštine Bosne i Hercegovine. Dakle, na temelju toga da imamo tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, na temelju preambule Ustava Bosne i Hercegovine, da to ne može biti onaj koga nije birao hrvatski narod. Ali, nažalost, i hrvatska politika često se krije pod kišobranom kontinuirane 20-godišnje retorike o promjenama izbornog zakona, a ispod tog kišobrana se događa iseljavanje, događa se neodgovornost prema vlastitom narodu, događa se sve ono što se ne bi smjelo događati, a sve je pokriveno ovim, ja čak ne bih rekao fenomenom, nego vrlo bi jasno nazvao prevarom i krađom kakvu radi gospodin Željko Komšić. Ja moram reći da smo imali najave od predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine da će do promjene izbornog zakona doći 6 mjeseci nakon formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Prođe 6 mjeseci, nemamo, koliko ja znam, uopće. Je li to bio i dio nametnutih odluka na izborni zakon visokog predstavnika? Dakle, da ima vremenski rok dokada treba usvojiti izmjene izbornog zakona? Visoki predstavnik je nametnuo samo odluke koje se odnose na Federaciju Bosne i Hercegovine i one on je dakle taj dan rekao da je rješenje da se ta vlada može imenovati sa 2 potpisa iz rukovodstva Federacije. I pripremio je promjene koje su
prilično korektne, ajmo biti pošteni, što se tiče pozicije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, iako one mogu biti i bolje. I ja mislim da nije provedena presuda po apelaciji Ljubić. Ali te će promjene nastupiti 28.4. naredne godine, jer je dao rok od godinu dana da se oko tih tema dogovori. Ali tema promjene izbornog zakona koja se odnosi na izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine je tema koja nije bila predmetom djelovanja visokog predstavnika, već je ona predmet dogovora političkih aktera i mi smo uvjereni da će se to dogoditi 6 mjeseci nakon izbora. Imamo formirano nekakvo povjerenstvo za koje ne znam osobno ni kao zastupnik u Domu naroda, ni kao predsjednik druge stranke po snazi u Hrvata, ni kao član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, je li se to povjerenstvo sastalo, što je to povjerenstvo razgovaralo, koji su to principi na kojima se dogovaraju eventualne promjene izbornog zakona, ako hoćete, što ja mislim o tebe, ja mislim da se to povjerenstvo, ako je se i sastalo, ništa nije uradilo i ništa nije utvrdilo. A u politici, kada hoćete stvoriti sebi alibi, da se nešto radi i napravite povjerenstvo koje vam pravi pred javnošću alibi da ste u nekom procesu dogovora, a tu dogovora nema. Ja ću na narednoj sjednici Doma naroda postaviti zastupničko pitanje predsjedateljici gospođi Krišto kao odgovornoj osobi za kandidiranje tih tema izmjena zakona koje bi trebalo Vijeće ministara usvojiti, što je urađeno po tom pitanju i je li mi možemo od novih partnera trojke očekivati razvlačenje ponovo kao što smo imali od SDA u proteklih 20 godina. Je li to ista matrica političkog djelovanja ili ćemo provoditi ono što je preuzeto i ono što je dogovoreno. Ali nekako mi bježi iz javnosti, bježi mi iz fokusa interesa priča oko izbornog zakona. I Bogu dragom hvala da mi za sebe imamo Republiku Hrvatsku koja to kontinuirano na najmeritornijim i na najvažnijim adresama ponavlja kao jedno od bitnijih političkih pitanja za stabilnost BiH. A da nemamo toga, bojim se da mi ne bismo uopće bili u ovakvoj prigodi da možemo o ovim temama ovako otvoreno i jasno razgovarati. Gospodine Kneževiću, s vaše točke gledišta kad promatrate Bosnu i Hercegovinu, recimo to tako izvana, evo, barem iz Zagreba, može li se govoriti o tome da aktualni saziv i Vijeća ministara i Vlade Federacije ipak djeluju kao nekakav faktor stabilizacije za razliku od prethodnog mandata i zapravo koliko je važno da se podrži trojka u reformskim procesima u Bosni i Hercegovini, jer vidimo da je sarajevska javnost zapravo nastrojena protiv bilo kakvih reformskih procesa. Ja mislim da je ova vlada trenutna savezna, odnosno Vijeće ministara, dobro radi. Vidim da se rješavaju stvari kompromisom i dogovorom. Po mojim nekim saznanjima u Briselu su iznimno zadovoljni dosadašnjim radom ovog Vijeća ministara. Međutim, mi kontinuirano ukazujemo na taj problem rješavanja hrvatskog nacionalnog pitanja u BiH. Dakle, gubitka političkih prava hrvatskog konstitutivnog naroda, onako kako im jamče međunarodni ugovori i sam Ustav Bosne i Hercegovine. Sarajevska javnost, takozvana sarajevska javnost ili bošnjačka javnost je 15-16 godina navikla na jedne drugačije poruke gdje su recimo i se mijenjala i matematička pravila kad se trebale praviti nekakve vlade Federacija BiH i oni se teško navikavaju na ovu promjenu stvarnosti. Međutim, što prije takozvana sarajevska javnost shvati da je Željko Komšić unazadio kao uzurpator hrvatskih političkih prava, unazadio hrvatsko-bošnjačke odnose do te mjere da ih treba doista kontinuirano popravljati, neće biti pomaka prema naprijed. Naravno, neće biti pomaka ni prema funkcionalnoj stabilnoj Bosni i Hercegovini, niti pomaka prema jednoj evropskoj Bosni i Hercegovini. Dakle, zaključno, bez rješavanja hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, teško ćemo doći do onoga što svi priželjkujemo, a to je Bosna i Hercegovina kao članica Evropske unije. Gospodine Knežević, ovoga tjedna i predsjednica Europske komisije, gospođa Ursula von der Leyen, je bila u Bosni i Hercegovini. Kazala je da evropska budućnost, odnosno da je Bosna i Hercegovina ima samo evropsku budućnost. I to je jedan stav koji se uistinu često ponavlja kad dolaze evropski dužnosnici u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, kako zapravo taj stav i tu poruku pretvoriti u realnost?
Pa ja mislim da je ta poruka vrlo jasna. Dakle, imate budućnost, sve na vama, na dogovoru legitimnih političkih predstavnika triju konstitutivnih naroda, onako kako to zamišljaju, ponovo ću reći, međunarodni ugovor i Dejtonsko-Pariški, Washingtonski sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine. Dakle, na političkim akterima, što se toga tiče, hrvatski politički akteri su do sada bili, rekao bi, najkonstruktivni po tom pitanju i niko do sada nije vukao Bosnu i Hercegovinu prema Evropskoj uniji kao što to čine hrvatski politički predstavnici i Hrvati u Bosni i Hercegovini. Međutim, za rješavanje ovog pitanja i korake prema naprijed potrebno je zajednička sinergija političkih predstavnika svih triju konstitutivnih naroda. To će morati riješiti politički predstavnici ostala dva naroda, naravno, i dogovoriti se sa hrvatskim političkim predstavnicima kako dalje i kako što prije riješiti sve one reforme koje se očekuju pri pristupanju jednoj takvoj zajednici suverenih država kao što je Evropska unija. Gospodine Cvitanović, koliko je važno podržati trojku? Trojka je jedna heterogena skupina, dakle dio trojke je i Benjamina Karić i Dino Konaković i gospodin Forto, sve to trojka. Dakle, koliko je važno pružiti podršku i ne nasjesti, recimo, na ono što radi Benjamina Karić? Bosna i Hercegovina je stvarno zemlja apsurda. Dakle, kada izdvojite nekoga iz drugog političkog naroda, iz bošnjačkog naroda i kažete za njega iz pozicije iz koje mi nastupamo, iz kojeg ja nastupam, da je korektan, da je za dogovor, činite mu medvjeđu uslugu. Dakle, idete protiv njega. Zamislite, apsurda. Ja imam dobru suradnju sa trojkom. Ja znam te aktere prilično dobro. Niti jedan predstavnik trojke, što se tiče nacionalne odgovornosti bošnjačke koju oni predstavljaju, siguran sam, neće nikada ići ispod nekog minimuma. Budući da sam sudjelovao u razgovorima u Neumu, i čuo za stolom sve stavove svih aktera, a pet ih je bilo predstavnika političkih stranaka iz Sarajeva. A nazivnik im je u 90% stvari identičan. Ali trojka je preuzela jednu ogromnu zadaću, ogroman posao, pokazati da u bošnjačkom narodu postoje politike koje se mogu izdići iznad čaršijskih igara, iznad te duboke čaršijske države i koji po meni, ne šteteći vlastitom narodu, niti državi u kojoj se kunu, na jedan potpuno drugačiji način i u drugačijem pristupu otvorenosti, uključivosti, razgovora, dogovora, pokušavaju vući Bosnu i Hercegovinu ka Evropskoj uniji. I bit ću potpuno jasan. Ja mislim da je u ovom trenutku da su učinili ne manje nego i jedan hrvatski predstavnik na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Pozicija im je užasno teška, kompleksna. SDA, DF, pogotovo DF sa ovakvom radikalnom antibosansko-hercegovačkom politikom i retorikom, ne da ruši te spoj Hrvata i Bošnjaka, taj neki dugoročan strateški sporazum Hrvata i Bošnjaka, nego u svojoj biti ubija Bosnu i Hercegovinu. I u tim okolnostima politički opstati i djelovati za trojku je ogroman, ogroman izazov. Ali mislim da je ono što ih može pozicionirati na narednim izborima i što ih može kod njihove javnosti učiniti uspješnim, to su rezultati njihovog rada. Ja vjerujem da su ovoga o čemu ja govorim svjesni u Evropskoj uniji i da će, iako nismo spremni za status pregovarača, a na temelju svjesnosti i bitnosti Bosne i Hercegovine, dat nam mogućnost da otvorimo pregovore, dat nam mogućnost da nam se otvore fondovi, da dođe taj svježi novac u Bosnu i Hercegovinu kroz različite fondove, kroz različite investicije i to će biti rezultat rada i trojke i svih nas koji s njima surađujemo, a to će trojci dati najveći doprinos da sačuvaju svoju političku poziciju. Ja sam rekao na Odboru za stabilizaciju i pridruživanje prije 3 dana u Sarajevu da Bosna i Hercegovina na razini interesiranja Evropske unije ne smije biti nimalo ispod Ukrajine, jer je toliko strateški bitna,
toliko se na nju izručuju različiti utjecaji i interesi, da takova niti jedna država ne postoji, ne u okruženju, nego šire. Samo uzmite rusku užasnu agresiju na Ukrajinu. Pola države kaže da je to specijalna akcija. Uzmite teroristički napad na Izrael, pola države kaže, traži opravdanje, organizira skupove za to. Zbog toga, koliko god Bosna i Hercegovina mora i želi u Evropsku uniju, ne manje od toga Evropska unija mora pokazati raširene ruke za Bosnu i Hercegovinu i prihvatiti ju sa svim njenim manjkavostima jer će pobjeći. Prejaki su interesi sa ova dva potpuno suprotstavljena pola prema Bosni i Hercegovini. Zbog toga vjerujem da ćemo, iako nismo zaslužili, dobiti status pregovarača. Od posjete Ursule von der Leyen očekivao sam malo više darova. Deklarativno da, rekla je da je ograničeni napredak, ali u okolnostima kakve jesu u Bosni i Hercegovini, sa politikom Republika koja dolazi iz Republike Srpske, koja na evropskom putu Bosne i Hercegovine pokušava kompenzirati svaki zakon od trojke, ko da je to zakon trojke, ko da to nije zakon cijele Bosne i Hercegovine i na temelju kojega neće cijela Bosna i Hercegovina dobiti status pregovarača, pa i pristup fondovima i ogromnim milijardima eura koje mogu ovu državu učiniti normalnijom, dati joj mogućnost da se razvija. Dakle, jednostavno je previše trgovine, ucjena, a previše i teških političkih pitanja koja čekaju na rješavanje da bi se u potpunosti taj proces odblokirao. A tri su ključne stvari koje će zaustaviti ili neće zaustaviti ispunjavanje 14 prioriteta. Zakon o Ustavnom sudu, zakon o državnoj imovini, a posebno bitan promjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine koju tražimo mi kao narod. Gospodine Knežević, evo čuli smo gospodina Cvitanovića, dakle, razumije li se na zapadu važnost Bosne i Hercegovine i svi ovi utjecaj koji se uistinu ovdje isprepleću, koje možemo vidjeti njihovu manifestaciju, upravo kako je ovako opisao gospodin Cvitanović, za jedne je u Ukrajini specijalna operacija Rusije, drugi traže opravdanja za Hamasov teroristički napad za Izrael i tako dalje. Dakle, može li Bosna i Hercegovina, kolokvijalno rečeno, malo i preko reda poboljšati svoj status kad je riječ o pristupanju Evropskoj uniji? Pa, zainteresiranost trećih strana, ujedno ih tako nazovem, Ruske federacije i islamskog svijeta za Bosnu i Hercegovinu nije neka novost. Znači, to postoji već od samog raspada bivše države, njihova uključenost u događaje u Bosni i Hercegovini, što u ratne događaje, što u porat. Dakle, znamo i sami da je SDA, da u temelju te stranke ideološke bio panislamizam, da bi te kasnije se emancipirali kao nacionalna stranka muslimana. S druge strane, znamo zavezanost Beograda i Banja Luke posebno na Moskvu. Dakle, jedina, rekao bih, proevropska priča je u Bosni i Hercegovini je ona hrvatska. Mislim da su toga na zapadu svjesni. Svjesni su da i se mora postići dogovor sa hrvatskom stranom i mislim da to međunarodnoj zajednici cijene kod trenutnih predstavnika, legitimnih političkih predstavnika bošnjačkog naroda, pokušaj da se nađe zajednički jezik sa političkim predstavnikom hrvatskog naroda, ali i sa političkim predstavnicima srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Znam da mnogi su očekivali možda nešto više, međutim, trenutno geopolitička situacija je otvorena na više fronta. Kao što vidite, prijeti dalje širenje ratnog požara na Bliskom istoku. Znamo i svi kakva je situacija u Ukrajini uslijed brutalne ruske agresije. Naravno da sve to Evropska unija mora pratiti i uračunati u nekakav svoj pristup prema ovom dijelu Evrope. Međutim, kada imate situaciju, trenutno na vlasti je došao čovjek koji je 2016. samoprozvani četnički vojvoda, sudjelovao u pokušaju državnog udara koji je za cilj imao spriječiti pristup Crne Gore u NATO. Da imate vlast u Beogradu koja nakon godinu i pol dana ne želi se priključiti zajedničkoj vanjskoj i sigurnosnoj politici Evropske unije. Imate, dakle, režim u Beogradu koja je, ako nije sudjelovala, sigurno je oformila
ovu ekipu koja je napravila nerede na sjeveru Kosova nedavno. Dakle, Bosna i Hercegovina je samo jedno od pitanja. Samo jedno od pitanja koje se trenutno rješavaju u ovom, rekao bi, uzburkanom geopolitičkom stanju u ovom dijelu Europe, a i na Bliskom istoku. Gospodine Cvitanoviću, kako usvojiti ova tri ključna zakona? U istinu su ključna, jako važna. Kako doći do rješenja? Ja iskreno ne vidim prostor za politički dogovor u ovom trenutku oko iti jednog od ova tri koja sam pobrojao. Dakle, oni jesu teški, jesu složeni, jesu vrlo kompleksni i zato treba povoljan politički ambijent. A ne da je povoljan, on je apsolutno nepovoljan. Tenzija je na najvišoj mogućoj razini. Dakle, Zakon o Ustavnom sudu, svi smo mi svjesni da Bosna i Hercegovina, ako želi biti suverena država, ne može imati strance u sudu, a Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Je li to trenutak danas ili kad je taj trenutak? Ja ne znam. Trenutak je da se o tomu razgovara, da se intenzivno, iskreno i sa ciljem dolaska do rješenja o tomu razgovara, ali ne vidim načina. Državna imovina. Zaustavimo se samo trenutak na Ustavnom sudu. Dakle, u ovome trenutku, danas, kakav treba biti hrvatski stav po tom pitanju? Dakle, apsolutno suverenistički. Nama ne trebaju stranci, suci Ustavnom sudu, ali je pitanje je li to na način kako to Dodik radi. Za mene nije. Za mene je to u dogovoru s međunarodnom zajednicom, u dogovoru s visokim predstavnikom, u parlamentu Bosne i Hercegovine. Naravno da se tu jedino može i donijeti, ali na silu. Trenutak, politički ambijent se mora stvoriti da se dođe do tog dogovora. Šta su modaliteti? Ustavnog suda odražava konstitutivnost Bosne i Hercegovine. Naravno da odražava. Naravno da odražava. Dok u preambuli Ustava stoji kako stoji, da je to država tri konstitutivna naroda, naravno da Ustavni sud mora odražava to i da mora imati tu poveznicu. Ali smatram da je ovo trenutak u kojem će vrlo, vrlo teško se doći do tog dogovora oko Ustavnog suda, ali se do njega mora doći. Imovina. Ja mislim da javnost u Bosni i Hercegovini o imovini ili zna vrlo malo ili ne zna ni malo. Vrlo. Dakle, informacije radi. Potrudio sam se preko pravobraniteljstva doći do informacija u kakvom stanju je imovina. Cijela imovina koja se nalazi na entitetu Republika Srpska je već uknjižena kao vlasništvo entiteta. U federaciji se ne radi ni malo manji nered oko državne imovine nego u Republici Srpskoj. Ovo je samo populistička priča za javnost, bildanje mišića i pokušavanje dobivanja političkih pitanja na toj temi. Jel vi znate da u Hercegovačko-neretvanskoj županiji gdje sjedimo postoji jedno šumsko poduzeće čiji je osnivač županija. A postoje dva potpuno nelegalna poduzeća koja su se uknjižila na državnu imovinu šume i procjene su da su u proteklih 15 godina preko 200 milijuna maraka dobiti izvukli iz takozvane državne imovine. Izborni zakon, mislim da je on najrealniji, da je on najbitniji, pogotovo za nas, i da je on uvjet bez kojega se ne može dalje. On je najbliži ka rješenju jer smo ga imali dogovorenog. Dakle, mi smo ga imali dogovorenog u Neumu. Mi smo imali stav Venecijanske, i to treba ponavljati stalno, Venecijanske komisije u Neumu, citiram je, ovakva formula zadovoljit će Evropski sud za ljudska prava. Dakle, to je najbitniji stav u tumačenju jesmo li proveli presude Evropskog suda za ljudska prava skupa sa promjenom izbornog zakona koja se odnosi na izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Samo je pitanje šta je cilj? Je li cilj unitarizacija Bosne i Hercegovine? Govorimo o političkim predstavnicima bošnjačkog naroda, jer narod treba izolirati, govori samo o politikama i o dubokoj državi. Ili je cilj držati Bosnu i Hercegovinu zarobljenom da se valja u ovom blatu još godinama? Ja mislim da na sceni postoje kod bošnjačkog naroda politike i ljudi koji su spremni platiti i političku cijenu da se dođe do strateškog
održivog, stabilnog dogovora sa Hrvatima koji je najbitniji za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, dogovor Hrvata i Bošnjaka. Hoće li ga uspjeti iznijeti? Ne znam. Različite su modaliteti. Mi nemamo ništa protiv. Nek se bira indirektno, nek se bira iz parlamenta. Ali samo na njegov izbor presudan utjecaj ima hrvatski narod. Mislim od ove tri ključne teme da je ova najrealnija da se do nje može doći, ali za ovu su najzainteresiranije da se ne dođe pojedine politike sa sjedištem u Sarajevu. Od DF-a, radikalnog dijela, SDA i nekoliko tih strančica koje dižu tenziju, a pokušavajući napraviti izdajnike od onih koji žele sa Hrvatima često uopće razgovarati. Na ovoj temi ne mogu reći da nemam minimalnu dozu optimizma, a na ove dvije nema. Evo, dovoljno je vremena prošlo. Trojka već dovoljno dugo obnaša izvršnu vlast. S jedne strane može se promatrati i reći da postoji spremnost na dogovor, međutim opet s druge strane ne vidimo ipak ništa konkretno. Trojka izbjeće svaku priliku ako može da govori o izbornom zakonu. Dakle, to što samo deklarativno. Kako bi kod nas rekli, sve je to isto. Sve je to u PDK, sve je to vrlo slično i u pravu ste. Dakle, trojka je najavila neke reformske procese da je spremna razgovarati o ovim temama bitnim za nas politički, ali sve je to samo na deklarativnoj razini, sve je to samo na priči, ništa konkretno nema. Vratit ćemo se ponovo na ono povjerenstvo od malo prije za koje mislim da se nije ni sastalo, da ništa nije uradilo, da je to jednostavno razvlačenje procesa, a mi nemamo vremena za razvlačenje. Nama je već prošla godina dana kako je Željko Komšić ukrao četvrti mandat. Za dvije godine već kreću pripreme u kojem će vjerojatno pokušati napraviti nekog drugog Željka Komšića koji će u potpunosti demoralizirati, demotivirati hrvatsku politiku u BiH da se uopće bori na ovaj način na koji se bori. Vjerojatno je vrijeme saveznik tim politikama, nije nama. Pravu ste, dakle, trojka nekad vrlo slično na tom planu se ponaša kao i SDA. Imaju li Hrvati ikakve mehanizme, mislim, hrvatska politika ima li ikakve mehanizme, recimo to tako, potaknuti trojku ipak na konkretne poteze neke na tome planu? A ja se sjećam kad je formirano vijeće ministara da je prezentirano javnosti da su dogovorene i promjene i izmjene izbornog zakona koje podrazumijevaju da će Hrvati moći izabrati člana predsjedništva u Bosni i Hercegovine koji će nositi taj izvorni nacionalni legitimitet u dominantnom iznosu, da se tako izrazim. To je prezentirano od predsjednika HDZ-a gospodina Čovića. Mi se sjećamo dobro sporazuma u Mostaru Čović i Izetbegović. Pa se sjećamo Izetbegovićevih laži oko tog sporazuma i izbjegavanja provođenja tog sporazuma. Ja se pitam hoće li trojka uraditi isto ako je istina da su dogovorili da idu izmjene izbornog zakona koje će nam omogućiti ravnopravan status. Koje su dio 14 prioriteta, odnosno jednog od prioriteta koji govori o pravosuđu da se moraju provesti presude Ustavnog suda. Ova presuda Ustavnog suda po apelaciji Ljubice implicira direktno i na ovo pitanje. Ali je meni problem najveći što zadnja tri mjeseca kada je bilo vrijeme da se dođe čak do nekih prijedloga, nema razgovora, nema nikakvih ni u parlamentu ni u javnosti ozbiljnih priča oko promjena izbornog zakona. To je ono što smatram da je povjerenstvo tu da napravi politički alibi za lidere, da se tu kao nešto razgovara, ništa neće dogovoriti. Mi ne smijemo izgubiti saveznika u međunarodnoj zajednici. Dakle, mi moramo biti vrlo jasni, a jesmo do sad, to je rekao i gospodin Knežević, od tri strane, praktično tri strane u BiH, uvijek na istim stajalištima sa Europskom unijom i Amerikom je hrvatska strana, prateći i stav Republike Hrvatske. To su naši saveznici. Ova država ne može sama iz ove svoje pozicije izići. A vjerujem da će i ti saveznici biti na tragu stabiliziranja odnosa u federaciji. Čuo sam od njih da federaciju vide kao strateški interes, da dogovor Hrvata i Bošnjaka vide kao najveći mogući interes zapadnih sila u Bosni i Hercegovini koje djeluju, koje imaju svoje ambasade, svoja predstavništva. Na tom tragu mi moramo dići kroz parlament na najvišu moguću razinu. Imamo li alate?
mi ne koristimo alate, blokade kao alate. Ja nisam za to da se koriste blokade. Ali ako netko misli vječno razvlačiti ovaj proces, onda svi alati koje imamo na raspolaganju morat će se iskoristiti, pa ako su to i blokade, ako je to i ucjenjivanje, kako god vi to zvali. Ja se nadam da do toga neće doći, već da će biti ispoštovano ono što je dogovoreno tijekom formiranja Vijeća ministara. Gospodine Kneževiću, možemo li očekivati od naših međunarodnih partnera i saveznika impuls, da se tako izrazim, impuls bosansko-hercegovačkim političkim strankama koji bi potaknuo cijelu ovu priču reforme izbornog zakona? Međunarodna zajednica je bila silno uključena u posljednje pokušaje pred zadnje izbore da se dođe do nekog rješenja. Nije se uspjelo, evo svi znamo zbog čega, zbog odbijanja predsjednika SDA da pristane na bilo kakav dogovor. Dakle, možemo li sad u ovome trenutku očekivati nekakve poticaje od strane Amerike, od strane Europske unije? Mislim da je to prisutno. Vidjeli ste u jučerašnjem izvještaju visokog predstavnika u kojem je vrlo vjerno nakon dugo godina izvješća koje ja pratim u Vijeću sigurnosti u BiH, vjerno je prikazana situacija u Bosni i Hercegovini, gdje su pohvaljeni hrvatski politički predstavnici i rekao bi jedna dobra uloga Republike Hrvatske u svim tim događajima. Dakle, da naši međunarodni partneri nisu željeli da se krene u stabilizaciju Federacije Bosne i Hercegovine, zasigurno ne bi bilo ni promjena u izbornoj noći. Dakle, mislim da bez njihove potpore gospodin Schmidt ne bi donio tu odluku, bez obzira što ono intimno o tome misli. Još jedan pokazatelj svega toga što su mislili o potezu gospodina predsjednika SDA, vidite i sami kako je tekao proces formiranja vlasti. Dakle, mislim da su međunarodni faktori koje ste nabrojili prisutni ovdje, nekako je u ovim okolnostima, teškim geopolitičkim, naravno nama je najbitnija Bosna i Hercegovina, misli se da se na tome malo radi, ali mislim da će se na kraju sve oditi po onako kako bi trebala Bosna i Hercegovina izgledati, a to je kao jedna država, suverena država, s dva entiteta i tri konstitutivna naroda kao članica Europske unije. Gospodine Kneževiću, kad govorimo o Republici Hrvatskoj, dosta je bilo govora i o glasovanju Hrvatske u UN-u pri usvajanju rezolucije kojom se poziva na mir između Izraela i Hamasa. Međutim, u rezoluciji se nije navelo da je Hamas zapravo odgovoran za eskalaciju tog sukoba. Je li to znak produbljivanja savezništva i prijateljstva zapravo između Hrvatske i Izraela? Izrael je sve nekako prisutniji na ovom našem zemljopisnom području. Pa rekao bih da tu postoji jedna vrsta strateške suradnje s Izraelom, međutim, mislim da je hrvatsko glasovanje u općoj skupštini bilo vođeno načelnim razlozima. Dakle, ta rezolucija nije uopće uvažavala kontekst svih događaja. Dakle, tu nije bilo Hamasa kao terorističke organizacije koja je napala suverenu državu Izrael, tu nije bilo oslobađanja svih onih civila koji su odvedeni i ne vidim razloga da Republika Hrvatska, koja je sama prošla terorističke napade prije 30 i nešto godina, srpskih pobunjenika potpomognutih iz Beograda, da glasuje za tako nešto. Dakle, i mi smo se prije 30 godina borili za rezolucije u kojima se ne bi sprječavalo naše pravo na obranu nakon što smo bili napadnuti. Mislim da je to jedna stvar načela. Naravno, Republika Hrvatska se od uvijek, od kad je involvirano međunarodno odnose, zauzimala za mirno rješenje bliskoistočne krize između Palestinaca i Izraela, dakle, da rješenje koje će dovesti do mirnog rješenja i stvaranja koegzistencije dvije države. To nije nikako tajna. Međutim, pri ovakvoj rezoluciji koja je izgledala ovako, naravno da Republika Hrvatska nije mogla poduprijeti. Vi imate zaključke Europskog vijeća u kojem je bilo vrlo jasno naznačeno uloga Hamasa u cijeloj priči i tu su zatraženi humanitarne snage. Koliko sam vidio
radi se jedna nova rezolucija Vijeću sigurnosti u kojoj će biti vrlo, vrlo detaljno opisan cijeli kontekst ovog slučaja i koliko sam shvatio, Republika Hrvatska će podržati tu rezoluciju, a Vijeću sigurnosti težina rezolucija koje se donose u Vijeću sigurnosti imaju daleko veću težinu od one koje se donose u općoj skupštini. Gospodine Kneževiću, vidimo jednu globalnu polarizaciju zapravo po ovom pitanju sukoba Izraela i Hamasa. Vidimo da Hamas zapravo ima otvorenu podršku Rusije, Irana. U zadnje vrijeme čini se sve otvoreniju i Kine nasuprot Amerike, evropskih zemalja i samog Izraela. Dakle, u toj cijelom tom kolopletu odnosa, kako vidite Bosnu i Hercegovinu? Pa, sjećate se događaja tijekom rata Bosni i Hercegovini kada su borci iz islamskih zemalja boravili ovdje, bili su pripadnici određenih jedinica armije BiH, sjećate se njihovog djelovanja u srednjoj Bosni, protjerivanja Hrvata, obeščačivanja katoličkih crkvi i samostana. Mi smo već to vidjeli uživo, dakle nama to nije nikakva novost. Kada pogledate tu, rekao bi, Hamasovu ideološku potku, tu nema priče o palestinskoj državi. U temelju njihovog djelovanja je islamizam, dakle stvaranje jedne vrste islamske države. Gospodine Cvitanoviću, vidimo sve ozbiljnije izljeve antisemitizma u Bosni i Hercegovini, vidimo dužnosnike, visoko rangirane dužnosnike SDA, kako se stavljaju na raspolaganje Hamasu. Trebamo li se svi skupa zabrinuti? Moramo biti odgovorni i ne možemo glavu zabijati u pijesak, već stvari treba vrlo jasno vidjeti i prepoznati. Vrlo značajan dio političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini koji dolaze iz tog dijela Bosne i Hercegovine su prilično radikalizirani, instruirani tom nekom ideologijom. To je vrlo opasno za Bosnu i Hercegovinu, najopasnije za one koji bi bili protagonisti tih nekih politika. Ali na ovaj stanje u Izraelu i u Gazi, Republika Hrvatska je u svom glasovanju pokazala svoj stav. Dakle, vrlo jasno je i bitno reći šta je Hamas, da je to teroristička organizacija, ali isto tako sve jasno ko je izazvao, kako je to sve krenulo, ali moramo reći i izraziti žaljenje za svakom žrtvom, jer je toliki užasan broj žrtava djece, žena, nemoćnih ljudi, da se jednostavno ne može ne pokazati empatija. Ali oni koji koriste žrtvu za radikaliziranje i kriju se iza te žrtve, estradiziraju tu žrtvu da bi pokušali preko toga ostvariti neke svoje ciljeve ili dobiti simpatije pojedinih u svijetu, a takvih je i u Bosni i Hercegovini koji to koriste da bi kroz taj radikalizam pokušali realizirati neke svoje političke ideje, to može biti vrlo opasno za Bosnu i Hercegovinu. Malo prije smo govorili o tri različita utjecaja na Bosnu i Hercegovinu. Sudar tih utjecaja, ako se dogodi u punom intenzitetu, neće donijeti ništa dobrog u Bosni i Hercegovini. Mi smo to već jednom imali. Gospodin Knežević je malo prije pobrojao zvjerstva, ratne zločine, svirepa ubojstva Hrvata središnje Bosne od tih nekakvih, pod navodnicima, boraca, zločinaca koji su pod navodnicima branili Bosnu i Hercegovinu u odorama armije Bosne i Hercegovine. To je strašno. Ti isti ljudi ponovo su negdje tu, ko zna gdje, blizu, ko zna šta sve prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu. Kada istaknuti član SDA je spreman javno reći da se stavlja na raspolaganje Hamasu, to najviše govori o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Je li onda jako važno što je UN produžio mandat EUFOR-u? Dakle, što će nama danas EUFOR? Ako pogledamo malo, tko to danas u Bosni i Hercegovini je nekakva sigurnosna prijetnja? Koje društvene skupine? EUFOR nam jako treba u ovom trenutku. Bitno je da je produžen mandat EUFOR-a, bitno je da je tu kao izraz ne samo sigurnosti, nego interesa i pažnje Ujedinjenih naroda, zapadne međunarodne javnosti prema Bosni i Hercegovini. A ko su oni koji
unose elemente nesigurnosti, ja ću potpuno jasno izolirati ko nije. Dakle, ja ne vidim kod hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini nigdje nikakvog značajnog radikalizma ili imate neke sporadične pojedinačne ispade koji se mogu tako tumačiti. Koji se svode na pjevanje neke pjesme. Ali doći ćemo do toga. Dakle, ne može se reći za jednu pjesmu Lijepali si da je nacionalistička. To je ljubavna pjesma. Ne može se dopustiti, reagirao sam javno na to, od radikala Nešića da momku koji na dijelu svoga tijela ima istetoviranu nacionalnu neku tetovažu, da ga se suspendira. A bitno je naglasiti radi javnosti da pravilnikom uopće nije definirano da tu ne smije biti tetovaža, nego ne smije biti na vidljivom mjestu. Kada uzmemo taj velikosrpski radikalizam, koji nikada neće nestati s naših područja, nemojmo izgubiti iz vida težnje Velike Srbije. Pa evo, gospodin je najavljiva gdje god stigne, preko Crne Gore, Albanije, Kosova, Sjeverne Makedonije, naročito Bosne i Hercegovine. I onda kad na to dodate dio islamiziranih Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, kojih je na radost u ovom trenutku manje, puno od onih koji žele Bosnu i Hercegovinu u Europskoj uniji, da imate jedno bure baruta koje, nadam se, da neće eksplodirati. Gospodine Kneževiću, je li pretjerano govoriti o Bosni i Hercegovini kao buretu baruta? Evo kako reče gospodin Cvitanović. Pa, Bosna i Hercegovina ima bremenitu povijest zajedno sa ovim dijelom Europe. To je stjecište, rekao bi, civilizacija, nacija i u biti jedno mjesto u kojem se susreće Europski istok i zapad. I naravno da je tu bilo dosta tenzija tijekom povijesti u nekakvom pokušajima da se Bosna i Hercegovina uredi prema vlastitim nekakvim željama. Naravno da nismo zaboravili velikosrpski nacionalizam, on je prisutan u regiji, srpski svet je na djelu provedba te strategije, rekao sam od Crne Gore, pokušaj destabilizacije Kosova i situacije u Bosni i Hercegovini, isto tako. Međutim, ono što je potrebno biti uvijek spreman za mogućnost takvih ekscesa i naravno da je jedno prisustvo vojnih snaga zapadnih demokratskih država i članica NATO uvijek dobra u ovom dijelu Europe. Želim samo još jednu stvar da prokomentiramo uz ovu temu. Dakle, gospodine Knežević, evo vidjeli smo i u Zagrebu prosvjede podrške Palestini, vidimo ih širom svijeta, ogromni skupovi u Londonu, u desecima, čak stotinama tisuća ljudi, ne samo Londonu, i od Amerike, Australije, diljem zapadnog svijeta. Međutim, nigdje nismo vidjeli poruke koje traže oslobođenje Palestine od Hamasa. Dakle, prema vašem mišljenju, što se zapravo tu događa? Ma ja mislim da je to jedna vrsta, rekao bi, ideološke podjele na zapadnom svijetu. Vi znate da od tamo 68. na zapadu se Izrael gleda kao nekakva imperijalna sila kao i koja je kolonizirala Palestinu. Dakle, oni ne pristaju na onaj plan od dvije države koje su donijeli još Ujedinjene nacije 1948. godine. Dakle, oni podržavaju politiku, rekao bi, brisanja Izraela sa karte svijeta. Naravno, to nije moguće. Naravno da takva politika izaziva reakciju, opravdanu reakciju Izraela da se brani, a uz to, naravno, tu postoji brojni ljudi, rekao bi, islamske vjere koji na zapadu smatraju isto to za Izrael kao što i smatraju Taljevce. Vidite, u Hrvatskoj trenutno je došlo do jednog raskola na tom, rekao bi, lijevom političkom polu. Vidite da su židovske organizacije istupile iz te takozvane antifašističke lige. Baš je došlo do raskola oko pitanja događaja u Izraelu. Dakle, to nije nikakva novost, to se sve preljeva, sve sa političkih scena zapadnoevropskih država ovdje i diljem globusa. Gospodin Stanoviću, gospodin Knežević je govorio
o regionalnom kontekstu. Imamo stvarno dosta živu političku scenu u regiji. Kako je kazao, imamo novu vlast u Crnoj Gori, pokušaj destabilizacije Crne Gore, Kosova, Bosna i Hercegovina takva kakva jest, priča o srpskom svetu, uporne poruke i artikuliranje narativa kako je Bosna i Hercegovina prolazna kategorija, Republika Srpska trajna kategorija, potreba stvaranja nove srpske države koja će obuhvatiti sve srpske zemlje i tako dalje. Koliko to je utemeljeno u realnosti, posebno ovaj zadnji dio što sam rekao, koliko to sve utječe i kako utječe na nas u Bosni i Hercegovini? Ma, utječe značajno. Ja ne bih rekao da to nije neutemeljeno, već da je to jedan dugoročan plan neke velike Srbije od kad ti ideolozi nikada neće od nje odustati. Vrlo otvoren i na vrlo jasan način se ono manifestira. Ja mislim da bi za stabilnost regije vrlo bitno bilo demokratiziranje društva u Republici Srbiji. Hoće li srpski narod i na ovim izborima shvatiti da ovakav politički manipulator kao Vučić, koji jednostavno, kontinuirano ne sjedi na dvije stolice, nego na nekoliko stolica, vješto unoseći nemir u sve zemlje u svom susjedstvu, od Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Kosova. To se jako implicira na ukupne odnose u ovom okruženju, na Bosnu i Hercegovinu. Uvijek je izvorište u prošlosti bilo na istoj adresi. Bila je to uvijek Srbija i srpska lažna, nenormalna, neostvariva ambicija za nekom velikom Srbijom. Ona, kako stvari stoje, nije nestala. Bosna i Hercegovina nije prolazna država. Bosna i Hercegovina je suverena, međunarodno priznata država u kojoj postoje dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Ona se neće raspasti. Ja sam siguran da će ove retrogradne politike doživjeti poraz, da međunarodna zajednica, nama bitna međunarodna zajednica, neće dići ruke od Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina neće ostati izolirana, već da će vrlo brzo ići ubrzanim korakom ka Evropskoj uniji. A sve drugo znači manje plaće, deficiti proračuna, nemanje mogućnosti da se investira, odlazak ljudi. Pa vi uzmite samo područje manjeg BH entiteta i vidite taj standard, vidite visinu mirovina, vidite kamate po kojima plasiraju svoje obveznice, vidite siromaštvo tih ljudi i vidjet ćete što je ta politika, ta želja za nekom radikalno velikosrpskom politikom uradila od tih ljudi. Ja procjenjujem da ta politika nema takvo uporište u narodu, već da je to sve produkt i krađe na izborima i netransparentnosti, kriminala i korupcije. Jednostavno ne vidim prostor da takve politike uopće u danas 2023. godine mogu imati potporu značajnu. Nama treba taj zaokret, stabilnost, ostanak ovdje mladih ljudi, jer i ovom retorikom i žestokom samo ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ali jedva nešto da se, jedva poneki zakon da se usvoji u državnom parlamentu. Pa sramota je hvalit se da je u državnom parlamentu u godinu dana usvojeno 5 zakona iz takozvane europske perspektive. 12 mjeseci i 5 zakona. Pa preuzeli su obvezu za ta dva zadnja koja se vrte, zakon o sudovima Bosne i Hercegovine, zakon o sudu Bosne i Hercegovine i zakon o sprečavanju pranja novca, i navodno da se nisu još našli u parlamentarnoj proceduri jer ne mogu dogovoriti sjedište drugostupanjskog suda Bosne i Hercegovine i bore se između Banja Luke i istočnog Sarajeva gdje bi trebalo biti. Nek bude u Mostaru, nek bude u Vitezu. Najmanje je tih državnih bitnih institucija na područjima gdje žive Hrvati. Očekujem da predstavnici Hrvata koji sjede na tim razgovorima inzistiraju, ponude, traže rješenje kompromisno da to bude Mostar, Vitez, središnja Bosna, ondje gdje fali takvih institucija. Sramota je da je samo 5 zakona usvojeno. Sramota je, ali ono što motivira i usvajanje tih 5 zakona i svih onih koji dolaze nije želja tih politika koje ih blokiraju za
Evropskom unijom, nego samo nada da će kroz ispunjavanje uvjeta otvoriti se fondovi, da će dobiti novac za saniranje ogromnih proračunskih rupa u svim proračunima na tom području. Gospodine Kneževiću, za kraj, kako vidite neposrednu budućnost Bosne i Hercegovine? Kad bi to znao, ja mislim da bi mogao otvoriti nešto gdje proričem budućnost. Međutim, ja se nadam, s obzirom na našu povezanost i na našu usmjerenost na Bosnu i Hercegovinu, da će prevladati razum i da će ona krenuti doista onim putem koje svi priželjkuju u Republici Hrvatskoj, a to je prema stabilizaciji, funkcionalnosti i njezinom putu prema evropskoj obitelji. Dakle, za nas nema bitnije stvari nego da se ostvari ovo što sam prethodno nabrojao. Počev od granice, vi vidite da nama je migrantska kriza biti dolazi preko Bosne i Hercegovine. Znači, njezino izvorište u Republici Srbiji koja ima taj bezvizni režim i prelaz preko Bosne i Hercegovine. Mi smo sad imali tih nekakvih, rekao bi, događaja oko Schengena kojeg smo teškom mukom uspostavili. Dakle, sve što ono što se događa loše u Bosni i Hercegovini ima velikog utjecaja na Republiku Hrvatsku i mi moramo učiniti sve da dođe do stabilizacije situacije u Bosni i Hercegovini. Gospodine Kneževiću, hvala vam lijepo na sudjelovanju u Fokusu. Hvala vama i lijep pozdrav vašim gledateljima. Gospodine Cvitanović, evo čuli smo za kraj, dakle, Zagreb je vrlo svjestan toga da sve što je loše u Bosni i Hercegovini izravno se odražava na Republiku Hrvatsku. Točno. Isto tako će se sve dobro u Bosni i Hercegovini izravno odražavati na dobro u Republici Hrvatskoj. Dobro je da Republika Hrvatska radi ovo što radi. Žalosti me što dio političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini ne prepoznaje afirmativnu i pozitivnu ulogu Republike Hrvatske, već potpuno nepotrebnim lažima pravi tenzije ondje gdje ih ne treba praviti, ali ja mislim da će Bosna i Hercegovina, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i svi drugi narodi u Bosni i Hercegovini izdržati ovo, preživjeti, da će to biti ne tako dugo i ne tako daleko jedna stabilna i uređena država u kojoj će se voditi načelom izvrsnosti, zakonitosti, konkurencije, natjecanja, onome što navodno ili deklarativno svi se zalažemo, a u suštini često to stopiramo. Evo, s ovim vašim optimizmom ćemo i završiti ovu emisiju. Hvala vam lijepo na gostovanju u Fokusu. Hvala vama i pozdrav gledateljima. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i večeras bili s nama. Vidimo se za tjedan dana i ugodan vam nastavak ove večeri.